Tema izbornog zakona nas svakim danom sve više i više opterećuje. Iako znamo da političari neće se ništa dogovoriti po tom pitanju, oni opet idu na raznorazna, zapravo pregovaranja, dogovaranja. Izborni zakon, po mome mišljenju, možemo promijeniti na takav način u nekoliko koraka sljedećih. Prvi korak jeste omogućiti da svaki od konstitutivnih naroda bira svoga člana predsjedništva na području teritorije koja se zove Bosna i Hercegovina. Odnosno, Bošnjak bira člana predsjedništva iz reda Bošnjaka na području cijele Bosne i Hercegovine, Hrvat također, Srbin također. Drugi dio promjene izbornog zakona treba da se odnosi na to da trebamo spriječiti promjenu identiteta pojedinih političara, kao što je bio slučaj na području Unsko-sanskog kantona, gdje se jedan političar izjasnio kao Hrvatom, a zapravo to nije, samo kako bi popunio mjesto u kantonalnoj skupštini koje je bilo predviđeno i rezervisano za nekog ko je Hrvat. Također trebamo izvršiti promjenu Ustava u kojem zapravo treba da stoji da oni koji su osuđeni za ratne zločine ne smiju se zapravo kandidirati za bilo kakvu političku dakle funkciju. Kao što je to slučaj sa onima koji se nalaze na izdržavanju kazne za ratne zločine, zatvorske kazne za ratne zločine. I zadnja zapravo tačka promjene u izbornom zakonu trebalo bi se odnositi da onaj koji je na bilo koji način hvalio nekog koji je ratni zločinec ili podržavao ta njegova djela, njemu treba zapravo zabraniti bilo kakav doticaj sa bilo kakvom kampanjom, odnosno treba mu zabraniti političko djelovanje. Eto, ja sam Jelin Muharović i ovo je izlaganje na temu reforme izbornog zakona Bosne i Hercegovine.